Ako se iz Zenice prema Lašvanskoj dolini zaputite najstarijim cestovnim pravcem toga dijela središnje Bosne, na vašem će se putu, jugozapadno od grada Čelika, naći župa Čajdraš. Posvećena je srcu Isusovu, osnovana je 1977. a obuhvaća Čajdraš, Donji i Gornji, Lađice, Mikuliće, Kruščik, Vjetrenicu i Viskovce. Prvi zapis spomena imena Čajdraš pronašli smo u osmanskim sumarnim defterima ili popisa bosanskog Sandžaka s kraja 15. stoljeća, kada su Osmanlije popisale svo zemljište koje se nalazi ovdje, no međutim i prije tog ovdje su postale ilirska naselja, dokaza to jeste stara ilirska i rimska cesta koja je povezivala Zeničku i Lašvansku kotlinu, a išla je preko Vjetrenica. Od davnina u Čajdrašu živi snažna vjera. Župa je nekoć bila i mnogoljudnija. 1991. brojala je 1660 vjernika, ratne 1993. njih 1472, a 1995. ostalo je 447 žitelja. Najnovije statističke podatke doznajemo od župnika velečasnog Mire Bešlića, koji je župu preuzeo u listopadu ove godine. Župa ima negdje 180 do 200 obitelji, negdje oko 450 vjernika. Ono što znam, uglavnom, sigurno, malih i mladih, malih ovih od novorođenčeta do kraja 9. razreda, njih ima 52, jer tu sam možda već uspio nešto uraditi. Svega četvero srednjoškolaca župa ima. Ima 5-6 studenata, radnika ima prilično. U Vitezu rade nešto u Zenici, ljudi radi i kažu mi da uglavnom župa ima jako puno staraca ili umirovljenika. To bi bila nekakva demografska slika župe. Žarište vjere župljana je crkva koju su podigli prije 38 godina svojim rukama i zahvaljujući naporima prvog župnika velečasnog Nikole Pranjića. Što se tiče samog župnika Nikole, koji je tada i preuzeo tu župu, inače on bio kapelan u Svetog Josipa crkvi, i on je sa svojom upornošću normalno, jer tadašnje vlasti su normalno usporavale mnogu tu gradnju, a i on je sam bio učesnik te gradnje crkve. Radio kao građevinski radnik, faktički, jer bio sam očevidac toga. A njegov problem je bio da je preko 60 puta, znači, otvorio nečija vrata da bi dobio tu dozvolu. Što se tiče samoga župnika, mislim da je on dosta toga doprinio i ostavio je pečat na ovo područje, i ti župljani danas dan njega spominju. Ako pitate aktualnog župnika što je najdragocjenije u župnoj crkvi, on će kazati: vjera i zauzetost njegovih župljana i u ovo vrijeme do Šašća i u svakoj drugoj prigodi. Što se tiče njihove vjere, tu sam stvarno prezadovoljan i gledam kako ih podržati u njihovoj vjeri. Čim sam došao, odmah sam zatekao vrlo lijep njihov stav prema liturgiji, dakle ne prema svećeniku, nego baš prema liturgiji, a onda razumije se i prema svećeniku, i ovo me zadivilo, njihov vjernički stav prema liturgijskom životu crkve. Pokušavaju u crkvi zaista moliti, pjevati, bore se mladi za čitanja. Zadivilo me odmah nekoliko dana, čim sam došao, nekako 10 dana posle toga dođe jedna srednja školka i njih četvero iz 9. razreda osnovne škole. Kaže: veličasni, mi bi pravili vijence za advent, pa ćemo mi to prodavati i onda ćemo nešto učiniti s tim novcem. Ali došli su na vrata onako sa nekakvim strahom, šta li će ovaj stari reći. Rekao: bravo. Rekao sam stvarno bravo i pustio sam i neka rade, i oni su dobili, prodajući te vijence, dobili su nekakvih 200 maraka i pitaju mene: šta ćemo mi s tim novcem?
pitaju na njih, a što vi mislite? Pa mi bi dali nekom siromašnom djetu, preko imali kako siromašno djete u župi. Pa nema u župi, ali što vi mislite da dadnemo nekome na strani? Onda sam ja predložio, kako je Ivica Vrbić Kapucin, naš misionar iz ovog dekanata u Boliviji, rekao, idemo poslati u misije. Oni su tako rado prihvatili i poslat ćemo to ovih dana. Puno toga pozitivnog o vjeri ovih ljudi se može reći. Zadivilo me to, ni jedna još misa nije prošla nedjeljom da nisam prije mise ispovjedio, barem jedno. Vrlo često se dogodi troje, četvero, što do sad nisam imao iskustvo. I tako da vjernici stvarno prihvaćaju sve ono što je vezano uz crkvu, sve ono što župnik predloži, ako je pozitivno. Evo danas, Sveti Nikola. Ja sam jedva djecu eliminirao, koju sam morao eliminirati da ne sudjeluju u ovome, u igrokazu. Jer ne trebaju im sva djeca, trebaju njih petero, šestero. To je bilo, hoću ja. Dakle, oni stvarno hoće, oni stvarno žele. Oni stvarno su crkvene, imaju nešto usađeno u sebi ovdje, valjda se radilo s njima ili su tako odgajani. Još nisam uspio dotaknuti da li su to roditelji odgojili ili župnici, ali recimo da je jedno i drugo. Jel? Mladi u starije živima čine i običaje, tako prenoseći univerzalne vrijednosti na naraštaje koji dolaze. Prvo ovdje najprije se obilježi materce, to je treća nedjelja do šašća. Tad djeca vežu svoje majke da im dadnu otkup. Pozdravljaju pjesmom Hvaljen Isus gazdarce, čestitam ti materce. Došao sam preko gora da mi dadni škulu ura, došao sam preko njiva da mi dadni suvi šljiva. I to je nešto što je se naslijedilo ovdje od kada su se Hrvati vratili ovdje u 19. stoljeću, miješaju se s Hercegovcima i Dalmatincima, a četvrta nedjelja ili posljednja nedjelja do šašća jesu očići, kada se vežu očići ili gazde kuće, kada se od njih traži otkup. I to je uvod u Božić, a onda se ovdje posti sve do polnoćke, kada se odlazi svi na polnoćke, i mlado i staro. Crkva bude prepuna, dođe mnogo naših koji su otišli vani, proslavi se polnoć i do ujutru se posti i tek se za božićni doručak prestaje s postom. Jede se ono što se ovdje tradicijski priprema, to su keške, to je dakle pečenje, osušeno meso se proba i tako dalje. Što se tiče djelovanja vjernika, laika u crkvi, spomenula bi da se ovdje moli krunica svakim radnim danom, bez obzira da li je tu župnik ili nije, da imamo skupinu ministranata koji učestvuju na misama, imamo i zbor koji su osnovala obitelj Zorana Jonjića, njegova djeca i supruga učestvuju u tom zboru i desetak nekih drugih župljana koji su isto članovi toga zbora. Pa obilježavamo svake godine patron župe, obilježavamo isto tako posvetu župe. Prije 10 godina je ova župa isto tako posvećena. Obilježavaju se recimo trodnevnice pred patron župe. Sada ćemo imati isto tako trodnevnicu pred obilježavanje 40. obljetnice osnutka župe. Vjera u župi srca Isusova u Čajdrašu održana je već dugo godina od starih vremena i to nas održava na ovom području. Svake godine u adventsko vrijeme se pripremamo za doček Božića misama zornicama koje su jako posjećene. Veliki broj ljudi dolazi na te mise, raduju se Božiću. Jako puno je i djece. U tom periodu obilježavamo i Svetog Nikolu. Za djecu je to jako interesantno. Raduju se mali broj djece. Nažalost, nekad je bilo dosta više jer su mladi ljudi u većini slučajeva iselili iz ove župe, ali to što je tu, na okupu smo svi.
Župljana bi, govore naši sugovornici, bilo je mnogo više da nije bilo rata, ali u tom zlom vremenu ipak se opstalo u Čajdrašu. Zato su zahvalni i svojem tadašnjem župniku i vojnom kapelanu, pokojnom velečasnom Boži Markotiću, koji počiva na Čajdraškom groblju Svetog Marka. U ovoj župi je dao on veliki, veliki doprinos, između ostalog doprinio je da tijekom rata su bile razni problemi, doprinio je da velik broj župljana ostane. Župa je brojala oko 1350, a tijekom rata brojno stanje je bilo između 500 i 600 osoba. Ostali se raselili, a ovi župljani koji su ostali u Čajdrašu susretali se sa raznoraznim problemima i da svaki problem je znao i pokojni Božo Markotić, što je dao sve od sebe da pomogne na svaki mogući način. Nažalost, imao je veliki problema od pripadnika armije, gdje smo više puta pretresali župnu kuću, crkvu, tražili su razne dokumente, maltretiranja. Doživio je da bi nakon toga obolio i preminio u Rijeci 95. a njemu je bila želja, osjetio kad se bliži kraj, da se sahrani u onoj župi koji je dao veliki, veliki doprinos. Sada bi nadopunio Franu priču o Boži, ja bi rekao da je svaki ovdje građanin i svaki kršćanin u ovoj župi drži sliku od Boži upečatljivo i čak je on obilazio u vrijeme njegove bolesti, čak je dolazio kod mene koji sam živio u Zagrebu. Došao je, posjetio mene u stan da vidi gdje se ja nalazim, a bio je na izmaku bolesti tada. Eto, nažalost, tada i poslije, kad je bio kod mene u stanu, ne znam da li je bilo 2-3 dana, tada je i preminuo. To kad bi svakoga sada pitali, ko boravi, ko žive ovdje, svak će možda pričati i još emotivnije nego što ja pričam. To znam da je bio hrabar. Hrabar je bio, nije bio strašljiv, nije se bojao ničega. Župljani s puno ljubavi čuvaju i uspomenu na žrtve ratnih 90-ih. Na groblju Svetog Marka počiva i Zorko Žepačkić, prva žrtva Zeničkog hrvatskog vijeća obrane. Iz Zeničkog HVO-a ukupno je poginulo 135 osoba i dvije osobe se vode kao nestale. Što se tiče župe Čajdraš, 32 umrli i poginuli imamo iz naše župe. Pokojni Zorko je poginuo na bojišnici u Jajcu 18.8.1992. godine. U zadnjih 15 godina, pošto je prva žrtva Zeničkog HVO-a, uzeli smo u običaj i jedan od važnijih datuma gdje se sakupimo rodbina, obitelji, mi predstavnici udruga branitelja, predstavnici politike, okupimo se na grobu pokojnog Zorke, položimo vijence, zapalimo svijeće, zatim idemo u župnu crkvu gdje bude misa za pokojnog Zoru, za pokojnog Božu Markotića, kao za sve poginule branitelje Zeničkog HVO-a. Nakon mise u crkvi imamo tradicionalno druženje uz vojnički grah, gdje emotiva, gdje uspomene na rat, malo se podsjećimo i tako. A pokojni Zoro i svi ostale žrtve su zaslužili da ih se sjetimo bar jedan put godišnje. Nakon ratnih godina Čajdraš živi poput drugih bosansko-hercegovačkih mjesta, dok jedni odlaze u inozemstvo, drugi ipak svoju egzistenciju grade u zavičaju. Pa mislim da se Čajdraš, na razliku od bilo kojeg mjesta ovdje u okolici Zenice, ljudi koji su zaposleni ili rade u državnim i gradskim institucijama ili rade u privatnim firmama, ne samo u Zenici, nego i u poslovnom centru koji je ovdje jako blizu, i većina naših mladih izrele životne dobi je zaposlena, ali ono što je najveći problem jeste masovno iseljavanje koje se događa zadnje 3 godine
kako je pogodilo cijelu centralnu Bosnu, ni Čajdraž to nije ni mimoišlo i sve više i više mladih iz dana u dan odlazi. To ono najveći problem s kojim se ne samo mi kao mjesto, nego i kao cijelo društvo susrećemo. Selo, onaj, većina onaj, ljudi bavi se onaj poljoprivredom. Nažalost, mnogo ti je stariji, a ono što uzgajamo je pšenica, ječam, kukuruz. U zadnje vrijeme onaj, par osoba je krenulo i sa malinama. Međutim, počelo da se staje satim jer problem sa otkupnom cijenom onaj, malina koja je u zadnje vrijeme lošija od obećane kao što je bilo do sad. Između ostalo da kažem, evo ja onaj sam jedan od tih koji se malo bavi proizvodnjom, najviše za sebe, za svoje potrebe. Uzgajam pšenicu. Ove godine sam posijao pšenicu na dva dulma. A ovdje pored kuće je samo ovaj plastenik. Onaj ljetos je bilo onaj paradajz, paprika, krastavci, a sad zimski period posijao sam salate, blitve, luka i tako eto. Čajdrašani ovih dana vrijedno rade i na pripremama za svečanu proslavu 40. obljetnice osnutka župe. Za 40. obljetnicu osnutka župe pripremamo se kako duhovno, tako i materijalno. Svi župljani će dati svoj doprinos u organizaciji te proslave. Radujemo se tome jer 40 godina, to je neki jubilarni termin, 40 godina je velik period i ponosimo se na to da smo uspjeli se održati na ovim područjima, iako nije bilo lako, ali Bogu hvala, uz Božju pomoć smo uspjeli ostati tu. Župa Srce Isusova u Čajdrašu kod Rezenice djeluje već 40 godina i tih 40 godina ćemo obilježiti ove godine u nedjelju 17.12. svetom misom koju će predvoditi uzoriti gospodin Vinko, kardinal Puljić, nadbiskup Vrbosanski. Uz kardinala će biti prisutni, vjerujem, i većina svećenika koji su djelovali ovdje, a ima ih 5 ili 6 živih uz pokojnoga Božu, razumije se, pokojni Božo će biti s neba s nama. Uz nas svećenike, razumije se, tu će biti i vjernici koji će doći iz različitih strana, ne samo odavle, jer puno Čajdrašana ima koji žive vani i znam da su rekli da će rado doći jer vole Čajdraš. Osim toga, mladi će u narodnim nošnjama prinositi darove, a poslije svete mise ćemo imati ručak samo za posebne goste zbog ove velike hladnoće, jer nemoguće je zbog ove velike hladnoće organizirati bilo što vani. Tako ćemo na nekakav skroman, ali mislim svečan način obilježiti ove godine tih 40 godina župe.